5 zagrebačkih prijateljica sa stalnom adresom u Amsterdamu još početkom prošle godine u humanitarnom pothvatu ujedinio je zagrebački potres. Najgori osjećaj na svijetu, mislim, otvoriš pa vidiš poruke od obitelji, ali ono, meni je sam krenulo suze i ridanje, jednostavno taj neki osjećaj bespomoćnosti. U tom trenutku želiš otići doma, želiš zagrlit mamu, tatu, baku, sve, ali bila je korona, znači nije bila aviona. To je bio zadnji let, ja mislim, zadnji let je otišao kad nismo ni stigli se ukrcati. Ali ono jedino što su u tom trenutku mogle učiniti, bilo je pokrenuti kampanju prikupljanja humanitarne pomoći. U rekordnom roku cilj od 100.000 eura je premašen. Skupili smo 173.000 eura preko crowdfunding platforme. Od početka kampanje smo imali dva jasna cilja, to su pomoć Petrovoj bolnici i pomoć unesrećenim ljudima grada Zagreba. Od dijela novca kupljena su tri uređaja za neonatalni odjel, dok je ostatak usmjeren u obnovu 80 pogođenih kućanstava. Dobili smo na mail kasnije ono proslijeđene te slike tih ono sretnih lica kad su si popravili zid, kad su si, ne znam, kupili neki novi kauč. To je stvarno bilo predivno. Da osjećaš se, ajme meni, mi smo to napravili. Trebao je to biti sretan kraj humanitarne priče. No ako nas je prošla godina ičemu naučila, bilo je to očekujte neočekivano. I onda smo u Zagrebu za božićne praznike i onda i nas potrese. I to je definitivno, mislim, bilo ono, o Bože, što su ljudi proživjeli u trećem mjesecu. Kad je došao utorak 12 sati i 19 minuta, to je bilo nešto, ja ne znam, stvarno nemam riječi da opišem strah koji ono tek kasnije možda osvijestiš, ne u toj istoj sekundi dok se sve trese. U samo sat vremena od udara crowdfunding kampanja Zagreb Earthquake Relief ponovno je pokrenuta, ovog puta za pomoć Banovini. Do sad prikupljenih 8 milijuna kuna bit će distribuirano u dvije faze. Prva faza je relief, gdje ćemo direktno pomagati ljudima u smislu hitne financijske pomoći i krizne financijske pomoći i nabave neke opreme koje im trebate, nabave mobilnih kućica. Već smo nabavili čizme koje smo dobili dojavu da im je jako potrebno i da ih se teško nabavlja. Na kraju će biti recovery faza gdje ćemo baš ići u gradnju održivih kuća. Nekim projektima ćemo probati potaknuti neki socijalno-ekonomski razvoj cijelog tog područja. Jer ove djevojke razmišljaju mnogo dalje od tjedana ili mjeseci. Osnovale su udrugu 5.5 i udružile snage sa zakladom Solidarna, gdje i dalje možete slati pomoć koja će otići u prave ruke. Ali sve odluke o distribuciji sredstava se odnose preko zakladnog vijeća u kojima su dvije od nas, dva stručnjaka, Zrinka Paladino za arhitekturu, statiku i građevinu, profesorica Marina Iduković za socijalni rad te jedan zastupnik iz Solidarne. Iako nevoljko, moraju napustiti rodni grad i vratiti se prijateljici Sari koja ih čeka u Amsterdamu, gdje ponovno zajedno na okupu nastavljaju s radom na vraćanju osmiha sunarodnjacima. Moram reći da s jedne strane veselim se doći negdje gdje mogu spavati mirno jer ovdje nisam spavala od potresa, a s druge strane mi je toliko grozno sada ja moram zapravo ući u taj avion i kao imam osjećaj da napuštam Hrvatsku i da napuštam obitelj. Naravno, daleko je to od istine, jer veliko srce koje su pokazale kuca jednako snažno na domaćem tlu kao i na onom inozemnom. Ja mislim da nas je 2020. naučila da trebamo živjeti u nekom zajedništvu, da materijalne stvari dođu i prođu i da dok god smo mi kao država, kao nacija, zajedno i sa susjedima i regijom, skupa puno tog možemo učiniti.